Pripadnici Viteške brigade Hrvatskog vijeća obrane borili su se prvo protiv srpskih snaga i takozvane JNA u obrani Jajca, Travnika, Bugojna i drugih područja središnje Bosne. Kasnije i protiv daleko brojnijih i nadmoćnijih snaga takozvane armije RBIH u obrani Viteza u 316 dana potpunog okruženja Lašvanske doline. Nakon potpisanog Vašingtonskog sporazuma borili su se i u oslobađanju dijelova općina Travnik i Novi Travnik, te Kupresa, Jajca, Vlašića, Glamočkog područja. Samo u obrani Viteza poginula su ili ubijena 653 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatska civila, a među njima, u najvećem broju, su bili pripadnici upravo Viteške brigade. Više od 2000 pripadnika brigade je lakše ili teže ranjeno jednom ili više puta. Među njima je bio i umirovljeni brigadir Dragan Vinac. Ja sam na današnji dan malo emotivno vezan, jer 93. sam ranjen na današnji dan. Tako da malo sam i malo više uzbuđen. A ovo je nama ostalo da na neki način obilježavamo jednu od najvećih brigada u Hrvatskom vijeću odbrane. Kad kaže najveća brigada, nije da, nego u smislu Viteška brigada je imala 5 bojni. Od važnosti koju je branila Viteška bojna je morala napraviti 5. bojnu. To je nešto neobičajno u tom vojnom, u vojnoj hijerarhiji, ali mi smo bili prinuđeni. Viteška brigada je izgubila 653 pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane. Preko 2000 je ima ranjeni. Mislim, šta god čovjek da kaže, bit će i suvišno, a i malo. Opisivati nekomu nadljudske napore Viteške brigade Hrvatskog vijeća obrane za obranu doma i roda u 316 dana okruženja višestruko nadmoćnijeg neprijatelja je Sizifov posao. Knjiga kad bi se pisala, knjiga se ne bi mogla napisati do 3 do 5 godina. Ona sva dešavanja kroz šta je sve Viteška brigada prošla. A mi smo za 316 dana bili totalno opkoljeni. Znači, niko nije mogao izići iz općine Viteza. Znači, armija BiH je blokirala komplet grad Vitez. Jer da je Vitez pao, pala bi sva Srednja Bosna. Znači, ne bilo ni Srednje Bosne. Pa u svezi toga, znači, imamo 653 poginula pripadnika Hrvata općine Vitez. Mislim da je to katastrofa. Mislim, koliko su ljudi dali sebe i svoj život za ovaj grad. Jednostavno više smo stradali nego grad Vukovar, ako ćemo procentalno razgovarati. Rekli smo, preko 2000 je osoba, što hrvatskih civila, što pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, lakše ili teže ranjeno za vrijeme ratne kalvarije. Bitno je i naglasiti, znači mi imamo ovdje puno i poginulih i civilnih osoba, čak i osmicu, osmero djece, gdje je neprijateljska granata dok su oni igrali, znači pala između njih i dragi Bože, evo, svi su poginuli, ne daj Bože nikome da se to više ikad desi. Evo što jedino mogu danas čestitati svim pripadnicima, živim pripadnicima obljetnicu Viteške brigade, svim pokojnim braniteljima, nekim je laka hrvatska gruda Viteza. Dok u spomen sobi Viteške HVIDRA pogledom miluje fotografiju pokojnog muža Vinka, Ljubica Garić, predsjednica Udruge obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja Domovinskog rata Središnje Bosne, ne može sakriti tugu, ali ni razočarenje. Evo dan je danas u mojoj duši isto što je sad u oblacima. Bilo je vedro mjesec dana, evo danas plače i Vitez i Središnja Bosna za našim braniteljima. Iz puno razloga. Ne znam koji je prvi razlog, koji je zadnji. Nekad se upitamo zašto su dali svoje živote. Ovo mladeži što je ostalo odlazi, pustolovina. Nisu doživjeli nikad, pod navodnicima, pravdu. Da je neko odgovarao za njihove živote, za pogibiju, za masakre razno raznih branitelja. Ovdje ima po četvero iz jedne obitelji. Šta da vam kažem, kad uđete u ovu sobu, jedino se uzdate u Gospodina da čekate dan uskrsnuća, a ovo ostalo je sve živit od danas do sutra. U tom življenju Ljubici da ne potone u beznađe pomažu vjera, djeca i unuci. Tako je nedavno njezin osmogodišnji unuk zamolio djeda Vinka da tamo mu iz raja pomogne dati gol na nekoj važnoj utakmici.
i postigao je zgoditak. Ta dječja vjera i ljubav prema onima koji su dali živote za ostvarenje hrvatskog sna treba biti i ostati svjetionik ili zvijezda vodilja, svejedno, svima nama, pa i kad je teško, najteže.